Ja sam Marija Glavičić Počuć, umjetnica Međunarodne udruge umjetnika koje slikaju ustima i nogama iz Ivanić grada. Od rođenja radim sa nogama, umjetnost volim i jako, jako volim komunicirati sa ljudima. Evo, u svim ovoga aktivnostima i udrugama želim biti. Evo, kao i športska braniteljska udruga Zagreba, umjetnika, jako mi je lijepo sa njima. Evo, družimo se i to je to. Pa četirigodišnja doba, sve od prirode, pa u stvari najviše volim sakrane. Anđele, ovoga, svetu majku, to mi je najdraže. I anđela koji me čuva. E, anđele. Evo ga. Da, one moje možete pogledati. A imam i ovih manjih, tu ne znam. Kom da proba, gospod. E pa normalno! Thank you.